Bok svima, ja sam Barbara sa bloga Foodiona, za one koji su se tek uključili. Ponovno smo u mojoj kuhinji i nastavljamo dalje sa slasticama za nadolazeći blagdan Uskrsa. Danas pripremam cupcakes koji osim odličnog okusa su i efektnog izgleda, a sve ćete vidjeti u nastavku. Stay tuned! Može? Za pripremu cupcakesa bit će mi potrebno 250 g brašna i 2 žlice kakava, 175 g šećera, 90 ml ulja, 250 ml mlijeka, jedno jaje, vanilin šećer ili ekstrakt vanilije, žličica soda bikarbone, 200 ml slatkog vrhnja, šećer u prahu, pola praška za pecivo, boja za kolače. I u biskvit ćemo dodavati ova čokoladna jaja, ne idu sa omotom, jasno. Za pripremu će nam trebati košarice i kalup za mafine. Prvo ćemo upaliti pećnicu na 180 stupnjeva. Uz dijelu dodati sve suhe sastojke, znači brašno, kakao, žličicu sode bikarbone, pola praška za pecivo. U drugoj zdjelu ću pomiješati sve mokre sastojke, znači šećer. Šećer vam se možda ne čini kao mokri sastojak, bitno je da se utopi u smjesi mlijeka i ulja. Zatim ću u suhe sastojke lagano u nekoliko navrata dodavati mokre sastojke i sve ću lagano miješati pjenjačom. Sada ću u kalup staviti papirnate košarice, ulijat ću unutra smjesu za mafine i u svaki mafin ću staviti po jedno čokoladno jaje. To sve ide u pećnicu na 180 stupnjeva, kakvih 20 do 25 minuta, ovisno o pećnici koju imate. Mafini su se ohladili, sada ću pripremiti kremu od slatkog vrhnja i smjesu od štap šećera, žute boje i malo vode, te ću ukrasiti mafine i dobit ćemo i lijepe uskršnje cupcakese. Kremu od slatkog vrhnja ću prebaciti u dresir vrećicu. Cupcakesi su gotovi, ja sam ih ukrasila ovako kao jaje na oko. Vi ih možete ukrasiti prema želji. Subscribe-ajte se na moj YouTube kanal, svaki tjedan novi video. Cheers!